Elvin Huseni, diplomirani nastavnik njemačkog jezika i književnosti. Dakle, moja tema na ovim radionicama je njemački jezik. Kroz kreativan rad i različite govorne situacije ćemo raditi na usavršavanju sve četiri jezičke vještine, slušanje, govor, pisanje i čitanje. Strani jezik je vrlo bitan u današnjem društvu i poznavanje što više stranih jezika je od velike važnosti za sve mlade ljude koji žele uspješnu i dugu karijeru.